Gledat ću te različite analize koje su i drugi radili, gledat ću makroekonomske analize, kolika je granica, na koliko je postotak ljudi u granici siromaštva, to negdje 20-22% kako se ko računa, i gledate što čovjeku treba za normalan život, to sindikati, košaricu ovi računaju. I još što je bilo bitnije, to smo znali kad uđemo u euro, da će doći djelovanje zakona spojenih posuda, da će se cijene izjednačiti, a plaće se neće izjednačiti. Imat ćemo evropske cijene, nećemo imati evropske plaće. Dobro, imamo i to počinje. Sad ću završiti. Čak mislim da krenete baš upravo sa konkretnim stvarima. Da. Što znači zapravo ta cijena dostojanstvenog rada i kolika je to zapravo plaća koja bi bila omogućavala dostojanstveni rad? To sam htio reći, zavisi kako ko računa, sindikati će računati jednu, drugu košaricu, računaju božićnicu, najmanju božićnu košaricu ili uskrsnu, srednju, malu, veliku i tako dalje. A kad dođete u strukturu društva, tako i hrvatskog društva, to nije jedinstveno. Od košarice, pa do imovine, po plaće, po nasljedstva i tako dalje, to je onako malo složenije. I sad bilo je moji kolega koji su izračunali, neki su izračunali 1750 recimo eura, drugi izračunali 2150 eura. Ja gledajući i to i gledajući makroekonomske odnose i pokazatelje, ispalo je lakše zapamtiti ljudima i novinarima 2000 eura. I to se postavio kod threshold, kako se kaže prag, kad smo gledali kad će se ljudi zaustaviti iseljavati iz Hrvatske i zašto se iseljavaju, vlada kaže, rasla je plaća 10, 12, 15%, ali noslan je još uvijek ispod vode. Dobro, ali kad gledamo da nam je prosječna plaća oko 1300 eura, kako onda, ko onda zapravo ima tu plaću dostojanstvenog rada, ako znamo da negdje oko 75% ljudi, građana zaposlenih u Hrvatskoj, tek ima prosječnu plaću? Pa prvo, diskusija prosječne plaće, ako odbijete 5% i 10% što smo ti i ja najbogatiji, onda zapravo plaća pa ne za 1000 eura. To da bi prosječna plaća trebala biti 2000 eura, fakultetski obrazovani ljudi nakon 2 godine radnog staža trebali bi imati 3000 eura, minimalna bi trebala biti 1000 eura i tolika bi trebala biti minimalna mirovina.